Uz jugozapadnu Istarsku obalu, okružen prekrasnim morskim plavetnilom, nalazi se Nacionalni park Brijuni, veličanstvena oaza i rajski otok netaknute prirode. Obuhvaća otočnu skupinu od 14 otoka i otočića, a osim prirodnom ljepotom i bujnom vegetacijom, ističe se i bogatom kulturnom i povijesnom baštinom, koja seže u prošlost oko 3000 godina prije Krista. Tragovi dinosaura, ostaci antike, dio su tisućljetne priče. Zahvaljujući svojoj razvedenoj obali, povijesti, raznovrsnoj flori i fauni, Brijuni su 1983. proglašeni nacionalnim parkom. Veliki Brijun ili Veli Brijun najveći je u skupini Brijunskih otoka. Kao i većina ostalih otoka, naseljen je još u prapovijesti. Budući da je dubina Fažanskog kanala 12 metara, Brijuni su do prije 10.000 godina bili sastavni dio Istarskog kopna. Sredinom 2. tisućljeća prije Krista na Brijunima živi zapadnoilirsko pleme Histri, koje za sobom ostavlja gradinsku kulturu, odnosno ostatke 5 utvrđenih gradina po vrhovima Velikog Brijuna. Renesansa Brijuna nastaje nakon 1893. kad austrijski industrijalac Paul Kupelweiser odluči kupiti otoke i na njima se baviti turizmom. U vrlo kratkom roku obavljeno je prvo krčenje i čišćenje guste makije, sadnja raznog drveća te prvi građevni radovi. Na Velikom Brijunu dobro su očuvani ostaci trobrodne bazilike Svete Marije građene potkraj 5. stoljeća i crkvice Svetog Petra iz 6. stoljeća. Bočni su zidovi očuvani gotovo u izvornoj visini, a veličina crkve ukazuje na brojno stanovništvo obližnjeg Kastruma, koje je u 5. stoljeću sagradilo ovu građevinu. U uvali Veriga smještena je raskošna rimska ladanjska vila. Prema predaji sagradio ju je rimski patricij Aulus, vlasnik tvornice amfora i uljara, koji je oženio robkinju Lidiju. Između Gaja, sina njegovog najboljeg prijatelja, i Lidije rodila se ljubav. Čuvši za to od svog sluge, Aulus je Gaja na prevaru odveo u podrum i živog sazidao. Arheolozi su 1913. otkrili lubanju te pronašli zazidana vrata i kostur u čučećem stavu. Najslojevitiji brijunski lokalitet prostire se na površini nešto većoj od 1 hektara. Tu je u 4. stoljeću podignut dobro organiziran i utvrđen bizantski kastrum na lokaciji nekadašnjih rimskih vila. Prema ostacima materijalne kulture utvrđeno je da su ovdje živjeli Rimljani, Goti, Bizantinci, Franci, Slaveni i Mlečani. Dakle, od 2. stoljeća prije Krista do 14. stoljeća. Život unutar vile odvijao se do kraja 4. stoljeća, kada je uslijed nastalih društvenih promjena vila prerasla u naselje, zbijenog tipa sa kućama, spremištima, radionicama, krušnim pećima. Posljednji tragovi života u Kastrumu datiraju iz mletačkog razdoblja. Na sjevernom dijelu Velikog Brijuna, u ograđenom prostoru veličine 9 hektara, formiran je 1978. godine Safari park, kojeg nastanjuju egzotični biljojedi koji bezbrižno šeću i pasu na prostranim travnjacima. To je ujedno i jedini safari park u Hrvatskoj. Na Brijunima je razmjerno dobro zastupljen i autohtoni ptičji svijet. Više od 200 otisaka stopala dinosaura, gmazova iz doba mezozoika, pronađeno je na 4 lokaliteta Velikog Brijuna. Brijunske dinosaure možemo smjestiti u doba prije 145 do 65 milijuna godina, razdoblje krede, te tako možemo reći da na otoku imamo kredni park. Nakon Drugog svjetskog rata Brijuni postaju rezidencija tadašnjeg predsjednika Josipa Broza Tita. Izgrađena je Bijela vila kao službena Titova rezidencija i Brijunka kao rezidencija za strane državnike, koju su tijekom 25 godina pohodili državnici čak 1/3 zemalja diljem svijeta. Na Brijunima se golf igra na jedinstvenom golf terenu s 18 rupa iz 1922. godine, koje je tada nosilo laskavu titulu jednog od najvećih i najljepših golf terena u to vrijeme. Danas su Brijuni omiljeno odredište. Sklad prirode, bogatstvo flore i faune te bogato kulturno nasljeđe čine ovaj otok čarobnim. Zbog svojih iznimnih ljepota nazivaju ga rajem na zemlji.
Legenda Brijuna Kakadu Koki je poznati Titov papagaj. Ima 57 godina i poput pravog turističkog djelatnika animira posjetitelje Brijuna. Osim stari kako si, kako se zoveš, Koki, zdravo Tito, zna i poneku psovku. Zasigurno je ljubimac koji se fotografirao sa najviše svjetskih državnika i pripadnika jet seta.